Doći će sunce, ledena dušo, i rasplinut će sablasti mraza. Doći će mlađani bog i daće ti plamen krvi svoje. Topla je njegova krv i riječi su njegove ko riječi ljubavnika. Bog je on strasti i čista je njegova strast. Njegova je strast poskočna ko srna i blaga ko lahor. Šapat je njegov tih ko miris, miris je njegova riječ. Ljubki su njegovi koraci ko poljupci proljetnoga jutra. Toplo je njegovo čuvstvo ko ljetno podne na žalu morskom. Dobar je mlađani bog ko majka. Njegove su usne cijelovi i vatra je njegovo oko. Klicat će šturom na dušo i klicaj će tvoj biti ko prva ljubav. Ogromna će postati nada tvoja ko sjeme ljudsko, ko tople usne moje, što pjevaju pjesmu suncu.